بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سوى سلاوة إخوالة pripadaju samo الله سبحانه وتعالى neka je سلاوة إخوالة uzvišenom الله onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i doliko je neka je salavat i selam na Allaha poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alejhi ve sellem na njegovu časnu porodicu sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, ibadet je veza između čovjeka i njegovog gospodara. I kada god čovjek posustane u svome ibadetu, tada se i veza između njega i njegovog gospodara oslabi. I onoliko koliko čovjek bude posustajao u svome ibadetu, ostavljao i zapostavljao činjenje mnogobrojnih dobrih dijela, toliko će se i njegova veza između njega i njegovog gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala i slabiti. Zato na svima nama je da se upoznamo s razlozima, sebebima, povodima koji nas dovode do popuštanja u našoj vjeri, do ostavljanja i zapostavljanja ibadeta, do pomanjkanja u činjenju mnogobrojnih dobrih dijela. Zasigurno, jedan od tih razloga, razloga posustajanja u ovim ibadetima koje činimo u mjesecu Ramazanu, u ovim blagoslovljenim noćima, jedan od razloga, dragi brate muslimanu, sestro muslimanko, jesu grijesi. Grijesi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemoguće je da čovjek ustrajava u činjenju dobrih dijela i na drugoj strani u činjenju grijeha. Onaj koji griješi prije ili kasnije mora ostaviti činjenje dobrih dijela. Mora ostaviti činjenje dobrih dijela. Nemoguće je da ustrajava u činjenju ibadeta. Jer Allahov poslanik Muhammed sallallahu alihi wasallam kaže kada god čovjek učini grijeh, na njegovom srcu ukaže se crna tačka. Kada god čovjek počini grijeh, na srcu se zabilježi jedna tačka. Kaže Hasan al-Basri, rahimehullahu ta'ala, grijeh po grijeh, grijeh po grijeh, tačka po tačka, sve dok srce ne pocrni. Sve dok srce ne pocrni, nakon čega zamre. I od takvog srca onda nemoguće da dolaze dobra djela. Zato dobro se čuvajmo grijeha. Kada god počinimo grijeh, na našem srcu ukaže se crna tačka i na kraju ona se širi. Što više ustrajavamo u grijesima, što više griješimo prema Allahu dželle veala, to naše srce više i crni. Nakon čega ogrubi, okruti i u potpunosti zamri. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva toga. Kažu naši ispravni prethodnici, Bilal ibn Sa'd, rahimahullahu ta'ala, jedan od njih kaže, ne gledajte u veličinu grijeha, ne gledajte u veličinu grijeha kojeg činite, je li on veliki ili mali, već gledajte u veličinu onoga prema kome griješite, prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Dobro se čuvajmo svih grijeha, jer griješimo prema Allahu subhanahu wa ta'ala, a njegova veličina je ogromna, ogromna veličina Allaha subhanahu wa ta'ala. Dobro se čuvajmo velikih, upropaštavajućih grijeha, ali isto tako i malih grijeha. Posebno se čuvajmo i malih grijeha. Zašto? Zato što većina ljudi ne obraća pažnju na male grijehe, ne osvrće se na male grijehe, učinit će neko dobro djelo koje će pobrisati te njegove male grijehe. Tako je, jeste. Međutim, kada će prestati sa činjenjem tih malih grijeha? Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam posebno je upozoravao i na male grijehe. Rekao je iyyakum wa muhqirati dhunub, dobro se čuvajte malih, prezrenih, sitnih grijeha, jer doista kada se oni naklate na čovjeku, sakupe se na čovjeku, unište ga. U drugom hadisu Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam pojašnjava primjer malih grijeha, koliko su ti mali grijesi ubitačni, pogubni, kako vrlo lahko mogu čovjeka uništiti. Kaže, primjer malih grijeha je poput primjera ljudi koji putuju, pa nakon izvjesnog vremena malo skrenu sa svoga putovanja, prekinu putovanje, skrenu da odmore, pa jedan od njih donese grančicu, drugi donese grančicu, treći donese grančicu, sve dok ne sakupe dovoljno granja da potpale vatru i skuhaju sebi hranu. Spreme sebi
ručak. Tako isto i mali grijesi, grijeh po grijeh, grijeh po grijeh, sakupe se na čovjeku i u potpunosti ga sagore. Zato se dobro čuvajmo svih grijeha, ali i malih grijeha. Malih grijeha posebno. Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam obavijestio je našu majku, majku vjernika Ajšu radijallahu ta'ala anha, tako da Allaha dželle vala postoji poseban melek koji piše male grijehe. Pa kažu islamski učenjaci, ako kod Allaha postoji poseban melek koji piše male grijehe, onda ti mali grijesi ne smiju se ni podaštavati, ne smiju se smatrati ništavnim i prezrenim. Naši ispravni prethodnici Selefu Salih dobro su poznavali posljedice, pogubne posljedice griješenja. Pa kaže jedan od njih, 5 mjeseci nisam mogao ustati zbog grijeha kojeg sam počinio. 5 mjeseci nisam mogao ustati na noćni namaz, da obavljam noćni namaz. Noćni namaz koji je najbolji nakon obaveznih namaza. Na njega nisam mogao ustati 5 mjeseci, zbog čega? Zbog grijeha kojeg sam učinio. Hasanu al-Basriju rahimahullahu ta'ala dolazi čovjek i kaže, o Ebu Sa'id, šta mi je, ne mogu da ustanem na noćni namaz, volim noćni namaz, volim da klanjam noću, da stojim pred svojim gospodarem, ali u zadnje vrijeme nikako ne mogu da ustanem na noćni namaz, pripremim sebi i vodu, da se abdestim kada progledam noću, da ugledam vodu i da me ona asocira da trebam ustati na noćni namaz, ali ne mogu. Ne mogu da se od svoje postelje otrgnem. Pa kaže Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, qayyadatka dhunubuk. Tvoji grijesi su te privezali za postelju. Tvoji grijesi su te privezali za postelju. Zbog grijeha ne možeš da se otrgneš od svoje postelje i staneš pred svoga gospodara. Drugog čovjeka koji se također požalio da ne može da ustane noćni namaz, Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala posavjetovao je prelijepim riječima, rekavši mu, ne griješi prema svome gospodaru danju, pa će te tvoj gospodar postaviti pred sebe noću. Allahu akbar. Ne griješi prema svome gospodaru danju, pa će te tvoj gospodar pred sebe postaviti noću. Muhammed ibn Sirin, rahimahullahu ta'ala, kada ga je ophrvao veliki dug, zapao u velike dugove i zabrinuo se zbog njih, kaže, ja dobro znam odakle dolazi ovaj dug. Ja dobro znam zašto me je spopao, snašao ovoliki dug. Ovaj dug dolazi od grijeha kojeg sam počinio prije 40 godina. Allahu akbar. Ovaj dug me sada snašao i okupirao i zabrinuo zbog grijeha kojeg sam počinio prije 40 godina. Fudail ibn Iyad, rahimahullahu ta'ala, kaže, nikada nisam pogriješio prema Allahu subhanahu wa ta'ala, a da posljedicu tog grijeha nisam vidio na ponašanju svoje supruge i svoje jahalice. Kada god bi učinio grijeh, primijetio bi tragove, posljedice tog grijeha na ponašanju svoje supruge. Zasigurno grijesi, činjenje grijeha prema Allahu subhanahu wa ta'ala bivaju razlog spriječavanja, onemogućavanja da ustrajemo u činjenju određenih ibadeta. Zato se dobro čuvajmo griješenja prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne zaboravimo riječi plemenitog našeg prethodnika Bilal ibn Sa'da rahimahullahu ta'ala, ne gledaj u veličinu grijeha kojeg činiš, već gledaj u veličinu onoga Allaha subhanahu wa ta'ala prema kome griješiš. Zatim zasigurno jedan od razloga popuštanja u vjeri, zapostavljanja i ostavljanja ibadeta, ibadeta koje sada činimo, u kojima sada ustrajavamo u ovom blagoslovnom mjesecu Ramazanu, jedan od razloga jeste i zaborav na važnost ibadeta u našem životu. Zaboravljanje koliko je bitan i važan ibadet u našem životu. Ibadet razlog je naše upute, opstanka na uputi, na pravom putu. Ibadet je razlog postizanja Allahove ljubavi. Ibadet je razlog postizanja Allahovog zadovoljstva, Allahove blizine. Ibadet je razlog zaštite, način, put, kako da se zaštitimo od fitni. Kako da se zaštitimo od fitni? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. One koji se budu borili na našem putu, radi nas, mi ćemo i uputiti ih putevima koji vode do nas, do našeg zadovoljstva, do naše blizine.
oni koji se budu borili na ovom putu, trpjeli, ustrajavali, borili se sa svojom dušom, borili se sa svojim prohtjevima, borili se sa svima onima koji ih odvraćaju od pravog puta, mi ćemo ih usmjeriti ka nama. Mi ćemo ih učvrstiti na putu koji vodi do nas i našega zadovoljstva, kaže Allah Jalla wa'ala. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u hadisi kuciju, ničim mi se moj rob ne može bolje približiti, odnosno ničim moj rob ne može postići moju blizinu kao što može postići s ibadetima koje sam mu stavio u obavezu, koje sam mu propisao, sa obaveznim ibadetima poput obaveznog namaza, poput obaveznog posta i slično. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i neće prestati moj rob približavati mi se s dobrovoljnim ibadetima, dobrovoljnim namazom, dobrovoljnim postom, sadakom, učenjem Kur'ana, zikrom, a da ga ja neću zavoliti. Dakle, mnogobrojni dobrovoljni ibadeti razlog su Allahove ljubavi. Zar ima nešto drugo, dragi brate muslimani, sestro muslimanko, da volite, da priželjkujete? Zar ima nešto veće i bolje od toga? Zato Allah dželle vala zavoli. Zato čini ibadet. Budi svjestan koliko je ibadet bitan u tvome životu. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, badiru bil amali fitana. Požurite s dobrim dijelima prije nego li nastupe fitne. Prije nego li nastupe fitne. Požurite sa dobrim dijelima. Neka dobrih dijela bude u vašem životu, neka ima ibadeta u vašem životu, pa kada nastupe fitne, iskušenja, smutnje, da i tada budete u tim ibadetima. Zbog tog ibadeta bit ćete sačuvani iskušenja, bit ćete sačuvani fitni. Dakle, budimo svjesni koju veličinu, vrijednost, značaj ibadet ima u našem životu. Stalno sebi ponavljajmo ove činjenice, pa ćemo uz Allahovu dozvolu i oduprijeti se šeitanu i ustrajati na Allahovom dželle vala putu, na činjenju dobrih dijela, na odazivanju Allahovim naredbama i naredbama njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kako ne bismo popustili i posustali u ibadetu, često se sjećajmo smrti. Često se sjećajmo smrti. Zašto? Zato što kada umremo, naša dijela prestaju teći. Nema više ko raditi za nas. Rekao je Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi, وَأَنْ لَيْسَ لِلْإِنْسَانِ إِلَّا مَا سَعَ. I čovjeku ne pripada, što je zaradio. Čovjeku ne pripada na ahiretu ništa više osim ono što je zaradio, što si posijao, to ćeš na ahiretu požnjeti. Ono što si radio na dunjaluku, to ćeš na ahiretu ubrati. Zato nastoj da što više posiješ na dunjaluku. Nastoji da što god možeš više činiš ibadeta na dunjaluku kako bi na ahiretu ubirao prelijepe plodove tih ibadeta. Mnogo se sjećaj smrti. Kada nastupi smrt, nema više povratka. Nema više povratka na dunjaluk. Najveća želja, kada bismo mogli upitati umrle, njihova najveća želja jeste da se vrate na dunjaluk, makar jedan sahat, pa da čine ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato nemojmo sebi dozvoliti da i to bude naša najveća želja. Iskoristimo trenutke prije smrti. Svaki dan. Niko od nas ne zna kada će umrijeti. Niko od nas ne zna kada će mu melek smrti doći i uzeti dušu. Možda neko od nas neće osvanuti. Možda neko od nas neće omrknuti i slično. Zato iskoristimo što je god moguće više vrijeme u činjenju ibadeta. Sjećajmo se smrti. Odlazimo u mezarje. Pa gledajmo u svoje mjesto koje ćemo sutra zasigurno nastaniti. Gledajmo u one koji su već ukopani. Posmatrajmo tu mirnu tišinu. Ona je najbolji vajz, najbolji savjetnik. Posavjetovat će nas. Naši ispravni prethodnici, odazivajući se riječima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ekthiru min zikri hadimil ladat, često se sjećajte smrti koja prekida sve slasti i strasti. Naši ispravni prethodnici znali bi odlaziti u mezarija i sjediti u mezarima i gledati u kaburove, posmatrati ih, razgovarati s njima, oporučivati sebi da ne dozvole da dođu na to mjesto a da nisu došli sa mnogobrojnim ibadetima. Ebu Darda radijallahu ta'ala znao bi odlaziti u mezarije, dugo sjediti u mezariju, uzimati pouku i poruku.
iz tog mezarja, iz tih mrtvih. Pa kada bi ga ljudi vidjeli da odlazi u mezari i da dugo sjedi u mezarju, pitali bi ga zbog čega, zašto ideš tamo? Pa kaže, ja odlazim na skup koji me podsjeća na ahiret. Ja odlazim i sjedim u skupu koji me podsjeća na ahiret. Kada odem od njih, oni me neće ogovarati. Oni me neće ogovarati. Dok, kada sam s vama, vi me podsjećate na dunjaluk. A kada odem od vas, vi me ismijavate i ogovarate. Zato često se sjećajmo smrti, pa ćemo uz Allahovu dozvolu i požuriti sa činjenjem mnogobrojnih dobrih dijela. Često se sjećajmo meleka smrti, kada nam dođe da nam uzme dušu i šta nastupa nakon tih trenutaka. Kako je zabilježio Imam Ahmed u svome musnedu da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, doista je smrt teška, ali ono što dolazi nakon nje još je daleko, daleko teže. Pa se pripremimo za ove trenutke, iskoristimo vrijeme našeg života da što je god moguće više činimo dobrih dijela. Upoznajmo se s vrijednostima ibadeta, koliko su koji ibadeti vrijedni, koliko Allah subhanahu wa ta'ala nagrađuje za određene ibadete, pa će nam i to nakon Allahove dozvole biti podrška, posticaj da ustrajemo u tim ibadetima. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da u ovom blagoslovljenom mjesecu primi naše ibadete, primi naš post, primi naš namaz, primi naše dove. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala podrži u ovom mjesecu Ramazanu i da nam ukabuli ovaj mjesec Ramazan, ibadete u njemu, i da nas podrži nakon mjeseca Ramazana. Da ustrajemo u činjenju mnogobrojnih dobrih dijela i nakon mjeseca Ramazana. Da nas pomogne šerijatskim znanjem, da se upoznamo sa svojom vjerom i da se upoznamo svakako i sa svim onim što nas odvlači od naše vjere. Kako bismo uz Allahovu dozvolu ustrajavali na ovom putu činjenja ibadeta samo njemu sve do svoje smrti. Jer je rekao Allah subhanahu wa ta'ala svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, a time i svima nama, wa'bud rabbeke hatta ya'tiyaka al-yaqin, i obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe smrt. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.